i policijske uprave, nitko nije došao, sva pitanja, informacije možete, sva pitanja možete postaviti usmeno, pismeno, bit će posljedno njima i dobit ćemo odgovora. Sada će na vijest, sad pa nema neće. Pitanja vezano za ovo izvješće o stanju sigurnosti na području grada Širokog Brijega. I postavljamo prema tome dva pitanja. Znači, u izvješću je navedeno da u 2016. godini evidentirana su samo dva kaznena djela neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Zanima me da li su ta kaznena djela otkrivena i da li je njihov počinitelj i da je nepoznat. Te kako bi znači mi ocijenili rad policije Širokog Brijega po pitanju rada po drogama, uzimajući u obzir da je broj konzumenata svih vrsta opojnih droga prema podacima Ministarstva sigurnosti konstantno u porastu. Iduće je pitanje, znači u prethodnim godinama na području grada Širokog Brijega je se dogodilo nekoliko ozbiljnih kaznenih djela koja su narušila stanje sigurnosti. Konkretno, dojava da je postavljena bomba u Nameksu na Badnjak 2016. godine, drsko razbojništvo u obiteljskoj kući na Trnu, pljačka bankomata na Trnu, pronalazak većeg broja otuđenih vozila na području Hercegovačko-neretvanske županije u Širokom Brijegu. Pa čak i najveća pljačka ikada izvršena u Bosni i Hercegovini 2010. godine desila se na Dužicama, pljačka kuglja u Tebi banke. U magazinu Start 4.5.2017. direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač je u danom intervju između ostalog naveo da čitajući određena saznanja o navedenoj pljački na Dužicama nije mogao vjerovati da mi imamo takve profile kriminalaca, a koji ni po čemu nisu za ostatku od pripadnika zemunskog klana. Također bih htjela da nas izvijeste da li su otkriveni počinitelji navedenih kaznenih djela i da prokomentiraju izjavu prvog čovjeka policije Federacije Bivica. Hvala. Pošto nema niti diskusije uprave. Informacija se prima na znanje.